Ovo je nešto što moramo raditi. Dakle, ja kao neuroznanstvenik prvo moram govoriti o ovom problemu. 21 godinu vodim tjedan mozga i pokušavam senzibilizirati javnost o problemima mozga, neuroznanosti, razvoju i poremećajima u razvoju mozga. Autizam je jedna od tema o kojoj smo govorili u tjednu mozga i to je teorija. Ja tu neku znanstvenu podlogu imam, moji kolege i u Zagrebu i na Jelu, akademik Kostović se bavi razvojem mozga, Paško Rakić, to je naš Hrvat, jedan od najpoznatijih neuroznanstvenika u svijetu, a ja sam bio jednom mentor jednog rada koji je baš na Jelu napravljen o razvoju mozga i onome što se vjerojatno događa kod autizma. Ali to je teorija. S druge strane je praksa, s druge strane su ljudi. Znači, mladi ljudi, djeca koji imaju taj problem. Ranjive skupine na koje moramo ukazati. A nisu samo oni, to su njihovi roditelji. To je čitavo društvo. I ovaj problem se mora rješavati. I to kako rješavati? To nije ingerencija gradonačelnika, izravno. Ali ja kao kandidat već moram poticati na rješenje ovog problema. A rješenje imamo. Rješenje nije lokalno. Rješenje uključuje i županiju i ministarstva. Kao svaka stvar u medicini, imate nekoliko ministarstava koji su zaduženi za to. I mi želimo senzibilizirati njih da bi se našlo pravo rješenje. Ovo što sad imamo u Splitu, to nije odgovarajuće, to nije adekvatno. Vesna će vam reći o detaljima, ona je najupućenija u to. Tu je sa mnom i Zrinka, pa neka oni kažu svoj dio posla. A moj dio posla je zaista senzibilizirati javnost i potaknuti nas kao društvo da brinemo o ranjivim skupinama. Ako ovo nije ranjiva skupina, oni i njihove obitelji, onda ne znam što jest. Eto, hvala vam lijepo.